Večeras idem na Zagreb Classic, na zagrebačkom Tomislavcu i pomislila sam kako bi bilo zgodno ponijeti nešto za grickati malo. Tako da sam se odlučila za jedne jako fine i vrlo zdrave krekere i uz to jedan tipični zagrebački specijalitet, namaz od sira i vrhnja i paprike zvani Liptauer. To sam ja kao dijete jako često jela jer je to naša mama radila i još uvijek ga obožavam. Sjećam se da je Zagreb ljeti u dobu moje mladosti bio prilično pust grad u kojem se skoro ništa nije događalo. Kad bi završila školska godina, mnoge obitelji bi se povukle ili u okolicu Zagreba ili bi otišle na more. Čak i za turiste Zagreb bio tranzitno mjesto na putu prema jugu. Ne bi niti prespavali u Zagrebu. Ni ja zapravo ljeti nisam baš puno vremena provodila ovdje. I tako je zapravo bilo sve do nedavno. Sad ću pomiješati ovdje prvo sjemenke suncokreta. I ovo je prah psilium koji se koristi zapravo da sve to skupa poveže. Sad ću ja to sve lijepo promiješati i zaliti prvo sa bjelanjcima i sa malo vode. Sad ću to isto dobro promiješati i ostaviti 10 minuta da nabubri. Malo ću pouljiti sve. Maknut ću ovaj gornji papir i ide u pećnicu. Nakon 10 minuta pečenja ja ću sad razrezati ovo na kvadrate, tako da imam lijepe krekere i vratit ću natrag u pećnicu na još 1 sat vremena. Izgleda puno, ali s obzirom da je to niska temperatura, lijepo će se ove sjemenke sve zahrskaviti. Vraćam u pećnicu. Posljednjih godina Zagreb je ljeti postao grad pun ljudi i sadržaja. Čak su i turisti ljeti počeli dolaziti ciljano. Nema ljetnog dana u kojem se nešto ne događa. Bilo festivali, koncerti, gastronomska zbivanja. Tako da i ja posljednjih godina provodim u Zagrebu puno više vremena. U moj Liptauer naravno će ići stvari koje ja preferiram. Kao i svako jelo ima sigurno 1000 izvedbi što ljudi stavljaju sve u Liptauer. Ja ću sada malo nasjeckati tog mladog luka. Ja sam malo ostavila da se ovaj sir odsjedi i dodat ću još kiselog vrhnja. Naravno malo soli. Odredite koliko volite ljuto. Ja volim, tako da sam stavila i dosta harisa. I sad to sve treba lijepo dobro izmiješati. Znači nema nekakvog egzaktnog recepta. Jednostavno idete za svojim okusom. Krekerići su gotovi. Sad ću ih ja zapakirat i možemo na Tomislavac. Moj dragi prijatelj će mi danas praviti društvo koji jako voli jesti, tako da će biti sretan zbog ovog. I Liptauer. Napravila sam da je malo kremasti, tako da ne trebamo nikakav pribor, nego jednostavno možemo umakati ove krekere u namaz. Među svim tim zbivanjima meni najdraži je Zagreb Classic na Tomislavcu.
Slušanje klasične glazbe pod zvijezdama u opuštenoj atmosferi zbilja nadilazi isti doživljaj u koncertnim dvoranama.